U Mostaru je održana 58. sjednica Vlade Federacije Bosne i Hercegovine, na kojoj se raspravljalo o 47 točaka. Kako je kazao federalni ministar rada i socijalne politike Vesko Drljača, u punom su jeku pregovori za donošenje novih granskih kolektivnih ugovora. Nakon konsultacija vlade sa grupacijom poslodavaca za oblast proizvodnje i prerade metala u Federaciji BiH i Sindikatom metalaca Federacije BiH, očekujemo da se u prvoj polovini naredne sedmice pokrene postupak kolektivnog pregovaranja za djelatnost proizvodnje i prerade metala u Federaciji BiH. Iz pregovaračkog tima Vlade Federacije BiH smo obavješteni da su u toku završne konsultacije u cilju priprema pregovora za djelatnosti srednjeg i visokog obrazovanja. Budući se idućeg tjedna nastavljaju pregovori u oblasti zdravstva, može se reći kako su svi pregovarači i socijalni partneri svjesni ozbiljnosti i važnosti ovih pregovora, a time i obveze provođenja novog zakona o radu i usklađivanja granskih s općim kolektivnim ugovorom koji je potpisan u veljači ove godine.